Da, znači može doći 20 dana ko vi predvidjeti ne ide. Znači, znači mi možemo u startu riješiti da ne dođe do nikakve radijacije, znači da se to riješi. Zato nam je sa 3000 bodova. Dajmo jedan pljesak ekipe. Pa ne znamo da li to možemo, to ne piše. Sve vam piše. Šta ovdje piše? Imamo analizu. Ajde, tišina da se... Mora ići, hoću da čovjek čuje. Bili ste puni emocija, osjećalo se u zraku da biste naravno druge pojeli, ali malo više s ove strane, ali s ove baš i nije bilo uvijek, ali pogledajte, vi niste došli do rješenja, ja dozvoljam da su za to dva razloga. Prvo što ste imali kratko vrijeme pripreme i drugi je kratko vrijeme pregovaranja. Ima i treći, a to je što niste bili otvoreni. Ne možete doći do rješenja ako niste otvoreni, mi smo to davno govorili. Bili ste fini, to da reći. Na primjer, sad ćete vidjeti, jedna strana je rekla, opet ovaj tim je imao prednost, on je rekao otvoreno u čemu je njihov problem. A je li oni znaju vaš problem? Ne. Kako ćete doći do rješenja ako oni ne znaju vaš problem? Zato što odmah od početka razgovora se nije točno rekao... Samo od početka rekli koji je njihov problem. Nisu. Ali nisi to sad još. Ne. A profesor? Jel vi znate u čemu je njihov problem? Ne. Ja sam vas pitao. Kako mislite, nisu pitali baš ovdje? Pitali su malo kasnije, ali su prije toga rekli u čemu je njihov problem. Vaša taktika, vi ne kažete u čemu je vaš problem. To je vaše pravo. Ali kako ćete riješiti problem? Niste ga ni riješili. Jer smo cijelo vrijeme išli na to da od njih iskopamo ono što zapravo oni žele, od nas što je zapravo... A kako se vreme bliže u kraju, da ste bliže rješenju? Ivane, jeste vi htjeli nešto reći? Pa da, ja sam htio reći da čini mi se ova ekipa cijelo prvo polovicu su pričali o izbjegavanju sporova, nisu uopće spomenuli proizvod koji je bit cijele priče. Slušao sam u pauzi. Ako dozvolite, ako dozvolite, ali mislim da ja s obzirom da sam u prvom dijelu bio s ovom ekipom i ja osobno i nitko u grupi, bar kakav imam dojam, nije detaljno pročitao što piše. Ja sam ih zamolio, jedan drugi tim sam 2 puta zamolio i sve sam zamolio pročitati. Nigdje ne piše proizvod, nije bitan proizvod, nego... Dakle, da su, ima još sad vremena, možda bi pročitali, više bi se dogovorili, vrijeme je bilo ograničavajući čime nisam, mislio da bude jedno